Radio orijentacija je sportsko-tehnička disciplina u kojoj natjecatelji traže radijske odašiljače uz pomoć radiogoniometra. O radio orijentaciji sam saznala od učiteljice tehničke kulture. Ona je učenicima 5. i 6. razreda podijelila letke na kojima o tome piše. Ti letci se nalaze na panovu naše škole. Ja sam odabrala školu radio orijentacije koja se organizira u suradnji s radio klubom Ludbreg. Volim putovanja i druženja s vršnjacima iz drugih krajeva. Htjela sam saznati nešto više o radio orijentaciji i radiotehnici. Stjecanje znanja i osnalaženje u prirode i prostoru također su me privukli. Razvijanje natjecateljskog duha sigurno će mi dobro doći u školi i u svakodnevnom životu. Program se izvodi u obliku radionice. Obrađuju se sljedeće teme. Osnove radiogoniometrije 8 sati, orijentacija pomoću radiogoniometra 4 sata, rukovanje s radiogoniometrom 4 sata, pravila natjecanja 2 sata i praktične vježbe 10 do 20 sati. Teren može biti travnat ili asfaltiran na kojem su postavljena 3 do 5 odašiljača male snage. Cilj natjecanja je pronaći što više odašiljača u što kraćem vremenu. Za vježbe i natjecanje u radioorijentaciji za mlade tehničare koristi nam sljedeći pribor. Radiogoniometar za frekvencijsko područje od 3,5 MHz. Radioodašiljač male snage za frekvencijsko područje od 3,5 MHz. Slušalice, povez za oči, te zaporna ura ili računalo s priborom za mjerenje i obradu rezultata. Zaporna ura služi za mjerenje vremena koje pojedini natjecatelj utroši za pronalaženje odašiljača. Osim zaporne ure može se koristiti automatizirani sustav za mjerenje i obradu rezultata natjecanja. On se sastoji od prijenosnog računala, elektroničkog sustava za evidentiranje podataka Sport Ident, prijenosnog pisača za ispis podataka. Za slušanje signala radioodašiljača na radiogoniometru koristimo slušalice. Slušalice se razlikuje po konstrukciji i električnim svojstvima. Za radiogoniometar JUG 801 potrebne su slušalice visoke impedancije koja je veća od 100 ohma. Natjecanje u radioorijentaciji odvija se na slijepo, odnosno natjecatelj koji se natječe ne smije se koristiti vidom. Povez za oči služi da natjecatelj tijekom natjecanja ne vidi. Radiogoniometar je radijski prijemnik za frekvencijsko područje od 3,5 MHz. On je tako konstruiran da pomoću njega možemo odrediti pravac i smjer radioodašiljača. Dobar prijemnik za radioorijentaciju ima minimalan broj upravljačkih funkcija. To su podešavanje frekvencije, sklopka za uključivanje ili priključak pomoćne antene i prigušenje koje nam služi da možemo nesmetano radiogoniometirati u neposrednoj blizini odašiljača. Radiogoniometar JUG 801 jednostavan je za rukovanje i zato prikladan za natjecanje mladih tehničara. Za pouzdan rad prijemnika potrebno je voditi brigu o ispravnosti baterija. Baterije se umeću tako da se prvo skine poklopac na prednjoj strani koji je učvršćen sa dva vijka. U svaku cijev stavite po 3 baterije R6. Položaj stavljenih baterija mora odgovarati skici na vanjskoj strani. Prije stavljena baterija u njihovo ležište provjerite da li su kontakti čisti. Preporuča se koristiti alkalne baterije. U radioorijentaciji za mlade tehničare koristi se radioodašiljač male snage do 50 mW. Radioodašiljač emitira na kratkovalnoj frekvenciji 3582 kHz. Komplet se sastoji od kućišta s elektronikom, vertikalne antene i postelje za antenu. Za pogon radiodašiljača koristi se baterija od 9 V. Poslije zimske pauze, a prije početka natjecanja, potrebno je zamijeniti bateriju i povremeno provjeravati njezinu ispravnost. Odašiljač MT80 koristi vertikalnu antenu dužine 4 metara. Antena se sastoji od izolirane bakrene žice i teleskopskog štapa od polijestera. U sklopljenom stanju žica je pričvršćena na donji dio štapa. Prije umetanja antene u postelje potrebno je odmotati žicu i razvući teleskopski štap na punu dužinu.
Kod razvlačenja dobro uglavimo sve segmente teleskopskog štapa. Postolje za tvrdu podlogu sastoji se od aluminijske cijevi s prorezom i četiri nožice od aluminijske šipke s navojem. Najprije na bočnu stranu aluminijske cijevi uvrnemo nožice. Zatim postolje postavimo na čvrstu podlogu. U aluminijsku cijev umetnemo antenu, pazeći pritom da žicu s utičnicom provučemo kroz prorez na cijevi. Na aluminijsku cijev učvrstimo odašiljač pomoću obojmice koja se nalazi na njegovoj stražnjoj strani i to tako da priključak za antenu ANT okrenemo prema dolje. Postolje za meku podlogu sastoji se od aluminijske cijevi s prorezom i aluminijske šipke s navojem na jednoj i šiljkom na drugoj strani. Najprije u rupu s navojem na donjoj strani aluminijske cijevi uvrnemo šipku sa šiljkom. Zabodemo šiljak u meku podlogu, travnati ili zemljani teren. U aluminijsku cijev uglavimo antenu, pazeći da žicu s utičnicom provučemo kroz prorez na cijevi. Na aluminijsku cijev učvrstimo odašiljač pomoću obojmice koja se nalazi na njegovoj stražnjoj strani i to tako da priključak za antenu ANT okrenemo prema dolje. Odašiljač se uključuje na sljedeći način. Prvo na utičnicu ANT priključimo antenu, zatim preklopnik prebacimo u položaj ON. Ako signal na LED trepće u ritmu Morzeovog koda, slova na prednjoj strani kutije, odašiljač je uključen. Sada ćemo objasniti postupak traženja radio odašiljača na slijepo pomoću radiogonijometra JUG 801. Pri tome se svi natjecatelji trebaju pridržavati redosljeda uputa. Prvo što moramo napraviti je provjera položaja preklopnika prigušenjem. Prigušenje treba biti isključeno. Preklopnik je u položaju prema nama. U tom slučaju prijamnik je podešen na najveću osjetljivost. Zbog čega je to važno? Kod uključenog prigušenja signal odašiljača se ne može čuti na većoj udaljenosti. Prigušenje se koristi kad je signal jak. To se događa u neposrednoj blizini odašiljača. Nakon provjere položaja preklopnika za prigušenje signala, uključimo radiogoniometar. Radiogoniometar se uključuje priključenjem slušalice na utičnicu slušalice. Izvlačenjem utikača slušalica prijamnik se isključi. Sada potražimo signal odašiljača na način da okrećemo gumb sa skalom na kojoj je označena frekvencija. Gumb postavimo u položaj kada je signal najjači, a ton jasan. Kada u slušalicama čujemo čist i jasan signal, odredimo pravac na kojem se nalazi odašiljač. Držeći prijamnik u vodoravnom položaju, okrećemo ga oko njegove osi. Prijamnik postavimo u položaj kada se signal odašiljača čuje najslabije. Za vrijeme traženja minimuma ne smije se dodirivati vijak označen krugom i strelicom. Kada smo odredili pravac, treba odrediti smjer u kojem se nalazi radio odašiljač i to tako da zadržimo prijamnik u položaju u kojem se signal odašiljača čuje najslabije. Palcem iste ruke u kojoj držimo prijamnik pritisnemo na vijak na vrhu kućišta označen krugom i strelicom. Na taj način smo priključili vlastito tijelo na pomoćnu antenu. Zapamtimo pravac u kojem se signal odašiljača čuje najslabije. Zatim pritisnemo palac na vijak označen strelicom i potražimo položaj radiogonijometra u kojem je signal najjači. On će biti lijevo ili desno od pravca u kojem se signal odašiljača čuje najslabije. Kada se signal čuje jače lijevo od pravca najslabije čujnosti, traženi odašiljač je ispred vas, a kada je desno, odašiljač je iza nas. Sada možemo krenuti u smjeru odašiljača. Licem se okrenemo prema odašiljaču. Maknemo palac s vijka pomoćne antene i još jednom odredimo pravac na ranije opisani način. Uzdužna os prijamnika sa svojom prednjom stranom sada će pokazivati smjer u kojem treba krenuti. Upamtimo. Pomoćna antena koja se nalazi na viku sa strelicom služi isključivo za određivanje smjera u kojem se nalazi odašiljač, a ne za kretanje prema njemu. U kretanju prema odašiljaču opisanim postupkom neprekidno provjeravamo pravac kretanja sve dok ne stignete do njega. Približavanjem odašiljaču signal će postajati sve jači. Kada signal postane toliko jak
da više ne možemo odrediti pravac u kojem se signal čuje najslabije, uključimo prigušenje. Približavanje nastavimo s uključenim prigušenjem i već ranije opisanim postupkom provjeravamo smjer kretanja. Kada signal postigne istu jačinu kao i prije uključivanja prigušenja, došli smo do cilja. Možda vam na prvi pogled ovo izgleda veoma komplicirano. Vježbom će sve postati jednostavnije. Upamtimo, vjerujemo radije svom uređaju nego sugestijama sa strane. Gdje se uključuje to prigušenje?